za interes za ovu temu. Tema je itekako ozbiljna, iako često pada u drugi plan, nažalost, ali evo na današnjoj raspravi kada mijenjamo Zakon o poljoprivredi i Zakon o OPG-u, iznose se različite brojke. Brojke su zapravo stvarni pokazatelji stvarnog stanja na terenu. Hrvatsko selo je zapalo u duboke, ozbiljne probleme, a prvi i ozbiljni problem je taj što se politizira kod dodjele najvažnijeg resursa, a konkretno danas smo vas pozvali zbog dodjele poljoprivrednog državnog zemljišta. Dakle, kako smo njime ove godine, sve ove godine od osamostaljenja raspolagali, vidi se prije svega na demografskoj slici hrvatskoga sela. Ono je devastirano, ljudi su pobjegli glavom bez obzira jer se više ne mogu nositi s tom nepravdom. A najnovija nepravda koja prijeti hrvatskom selu obračunat će se sa onim najranjivijima, dakle sa malim OPG-ovcima, sa srednjim OPG-ovcima, koji sve ove godine nisu mogli doći do ozbiljnih poljoprivrednih površina, jer je država, nažalost, sve svoje resurse ulagala prvenstveno u velike sustave, koji su na kraju dobili, pa sad vidite i sami, 32.900 hektara na području Baranje, koje su otišle u ruke nekog stranog kapitala. Je li to Arap, je li to Turčin, je li to možda Mađar? Ja vjerujem da će danas sutra doista to sve skupa završiti u rukama Mađara. Hrvatskom poljoprivredniku uopće to čak nije niti bitno. Hrvatski poljoprivrednik još uvijek, mali OPG-ovac, srednji OPG-ovac, čeka svoju priliku. Ono što su vladajući sada smislili, a krenulo se s provedbom takvih odluka na terenu, zbog čega smo vas danas i pozvali, jeste odluka Ministarstva poljoprivrede da putem Državnog odvjetništva i putem Državnog inspektorata deložira iz posjeda sve one najmanje koji nisu uspjeli doći do zemljišta putem natječaja, niti putem koncesije. Koncesije su se dodjeljivale samo onim s najvišim privilegijama. Nažalost, te koncesije su bile, njihovi iznosi su bili na razini 200 kuna za hektar, dok su oni koji su ostali izvan svih tih politiziranja, koji su koristili na kraju one sitne, male, udaljene, pa često i zarasle čestice koje nisu čak došle niti do natječaja, jer ih načelnici nisu uvrštavali prilikom provedbe natječaja u programe raspolaganja, ti ljudi su plaćali dvostruke cijene zakupnine, dakle i 1000 kuna. Oni su u posjedu i 20 godina, ali ne temeljem ugovora o raspolaganju dugogodišnjeg, nego temeljem ugovora o privremenom raspolaganju. Takvi ugovori su se produživali godina za godinu ili za 5 godina ili za 2 godine, ovisno o propisima. Sada su svi ti ugovori istekli i te ljude se deložira iz posjeda, a što je ključno, šalju im se kazne i nakon toga ih se šalje na prekršajni sud. Svi ti ljudi, a radi se o 200.000 hektara, neće moći konkurirati na sljedećim javnim natječajima za dodjelu državnog zemljišta, jer neće kao obvezan dokaz, odnosno dio dokumentacije koji je propisan člankom 35. Zakona o poljoprivrednom zemljištu, neće moći dostaviti potvrde da se protiv njih ne vode postupci za deložaciju, odnosno za napuštanje državnog poljoprivrednog zemljišta kojemu su trenutno u posjedu. Ovo je najgora moguća malverzacija od strane vladajućih, kojima će se svi ti mali, najranjiviji izgurati s natječaja i neće im se dozvoliti pristup zemljištu. Moram napomenuti samo da se u najvećem broju radi upravo o stočarima koji zbog toga što se nisu uspjeli baviti politikom jer njima njihov posao to nije dozvoljavao, upravo oni su uzimali u zakup te male, sitne, udaljene parcele, skupe parcele koje su sve ove godine obrađivali i na njima održavali svoje gospodarstvo, odnosno hranili stoku. Oni će sada biti izgurani iz natječaja za dodjelu državnog poljoprivrednog zemljišta. Ako to nije alarmantno i ako to nije kardinalno bezobrazan pristup ministarstva prema najmanjima i najranjivijima, onda ja ne znam što je. Zahvaljujem.